Tačka broj 6. Prijedlog odluke o raspisivanju javnog konkursa za izbor i imenovanje predsjednika i članova odbora za žalbu opštine Šamac. Načelnica odjeljenja već je dala uvodnu riječ i po ovoj tački, tako da otvaram diskusiju. Znači imamo samo raspisivanje konkursa, odluka. Ako nema prijavljenih za diskusiju, pristupit ćemo glasanju. Ko je za prihvatanje prijedloga odluke o raspisivanju javnog konkursa za izbor i imenovanje predsjednika i članova odbora za žalbu opštine Šamac? Hvala. Protiv? Uzdržanih? Hvala. Sa 15 glasova za, nema protiv, 8 uzdržanih, konstatujemo da je usvojen prijedlog odluke.